odbor je održao 5 sjednica i predlaže gradskom vijeću da se nagrada grada Rijeke za životno djelo dodijeli gospodinu Đorđu Surjanu. Odbor također predlaže 8 nagrada grb grada Rijeke i još 5 godišnjih nagrada grada Rijeke. Za godišnje nagrade predloženi su Bojan Polić, Jasna Buketa, Aleksandar Tomulić, Željko Bistrović te ansambl opere HNK Ivana Plemenitog Zajca. Ukoliko to prihvati, gradsko vijeće na sjednici 30. svibnja zlatne plakete grb grada Rijeke biti će uručene Viktoru Šahini u intervencijskom timu kardiologa u KBC-u Rijeka, Nadji Poropat, časnoj sestri Danijeli Orbanić, DVD-u Sušak, Brunu Petraliju, Hrvatskom nogometnom klubu Orijent te Jasni Barabi. Bilo je riječi o rebalansu proračuna za 2019. godinu. Kojim bi proračun grada Rijeke za 2019. trebao rast za 35 miliona kuna, odnosno za 3,1% u odnosu na prethodni proračun. Proračun sada iznosi 1,178,900,000 kuna. Osnovni razlozi za promjene u proračunu su donošenje odluke o komunalnoj naknadi koja je bila u veljači ove godine. Zatim na istoj sjednici gradskog vijeća je donesena i odluka o potpisivanju sporazuma sa Vladom Republike Hrvatske o ustupanju nekretnina. I jedna i druga imaju nekakve financijske reperkusije koje smo morali sad u proračunu jednostavno prilagoditi. Prihodi rastu i zbog prenošenja neutrošenih namjenskih sredstava iz 2018. godine u iznosu od 29 milijuna kuna. Moram još jedan puta naglasiti, dakle, radi se o prenesenim prihodima koji su namjenski, pa nažalost ne možemo iz toga plaćati neke obaveze koje postoje i koje ćemo sigurno platiti, ali određenom dinamikom. Odlukom gradonačelnika Hrvatsko narodno kazalište Ivana Plemenitog Zajca privremeno se do kraja 2020. godine izdvaja iz riznice grada Rijeke. Odlučio sam prihvatiti ovaj zahtjev isključivo iz specifičnosti rada kazališta na projektu Europske predstavnice kulture, dakle, koji podrazumijeva, dakle, i puno ugovora i puno troškova koje treba podmirivati u relativno kratkom vremenu. A sve u cilju izbjegavanja zastoja u realizaciji programa, dodao je Obersnel. Donesen je i zaključak da će grad sufinancirati boravak 20 djece s prebivalištem u Rijeci u dječjim vrtićima izvan Rijeke.